Dragi učenici 8. razreda, lijep vam pozdrav. Dobrodošli u video lekciju iz biologije. Tema današnje video lekcije je srodnost i raznolikost živog svijeta, a moje ime je Marta. Nakon odgledane video lekcije te odrođenih zadataka trebali biste moći razlikovati predstavnike pojedinih skupina živog svijeta, objasniti potrebu klasifikacije živog svijeta uz klasificiranje organizama primjenom različitih kriterija, usporediti na tipičnim predstavnicima temeljna obilježja pojedine skupine, te prikazati schematski razvojno stablo živoga svijeta. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu i olovku. Također, obratite pozornost na prikazane ikone. Kada u video lekciji uočite ikonu sa upitnikom, trebate razmisliti. A kada uočite ovu ikonu, pogledati ćete video zapis. Kada uočite ikone sa znakom pauze, to znači da trebate zaustaviti video lekciju, razmisliti o postavljenom pitanju i odraditi zadanu aktivnost. Kako bi odgovorili na postavljeno pitanje, neki puta ćete morati pretraživati mrežne stranice. Na to vas upućuje ova ikona. Dodatnim sadržajima moći ćete pristupiti upisivanjem poveznice u preglednik mrežnih stranica ili skeniranjem QR koda. Na početku zamislite da radite u zoološkom vrtu. Voditelj ste smjene i nakon što ste obišli sve nastambe i uvjerili se da svi članovi imaju dovoljno hrane i vode, odlazite u ured. U uredu vas je dočekao popriličan nered oko radnog stola kojeg trebamo pospremiti. Pa krenimo. Započeti ćemo sa biljkama koje ćemo odložiti u vazu. Primijetite pribor za pisanje. Njega ćemo odložiti u držač za olovke. Ostale su još knjige. Njih ćemo posložiti uredno na rub stola. Prema čemu smo razvrstali ove predmete? Razvrstali smo ih prema sličnim svojstvima i ulogama. Biljke trebaju vodu za život, zato smo ih stavili u vazu. Olovka, gumica i čkarice nam pomažu u obavljanju svakodnevnih poslovnih obaveza, pa smo ih spremili na isto mjesto. Knjige su slične veličinom, oblikom i služe nam za čitanje i učenje, pa smo ih odložili zajedno. Dok sjedite u svom uredu, zadovoljni što ste razvrstali stvari, krajičkom oka primjećujete sliku koja se nalazi na zidu ispred vas. Pogledajte sliku bliže i tijekom sljedećih 5 minuta zabilježite u bilježnice što je zajedničko, a po čemu se razlikuju organizmi sa slike. Osim u svakodnevnom životu, razvrstavanje primjenjujemo i u biologiji. Živi svijet je veoma raznolik, te kako bismo se lakše snašli, potrebno je živa bića razvrstati u skupine prema srodstvenim odnosima. Zato su znanstvenici sva živa bića na temelju sličnosti i razlika razvrstali, odnosno klasificirali u skupine. U prošlosti su ih razvrstavali prema sličnosti vanjske i unutarnje građe. Na primjer, životinje koje plivaju, životinje koje lete i životinje koje se kreću kopnom. Gljive i biljke tada su pripadale istoj skupini. Međutim, danas, napretkom znanosti i upoznavanjem građe i strukture DNA molekule, znanstvenici su klasificirali živa bića prema sličnosti njihovih gena. Tako se unutar skupina nalaze srodna živa bića, odnosno živa bića koja imaju slične gene. Vratimo se u vaš ured u zoološkom vrtu. Rano ujutro vam terenski radnik donosi životinju koju trebate smjestiti u odgovarajuću nastambu. Pomalo ste zbunjeni i nesigurni u donošenju odluke. S kojom životinjom udružiti pridošlicu? Morate izabrati životinju srodnu pridošlici. Međutim, što ako niste sigurni kojoj skupini životinja pripada? U određivanju skupina životinja koriste se različiti ključevi. U nastavku video lekcije ćemo pomoću jednostavnog ključa odrediti
kojoj skupini kralježnjaka pripada naša pridošlica. Pogledajmo kako. Ima li naš kralježnjak dlaku? Nema dlaku. Da ima dlaku, pripadao bi u sisavce. Ima li perje? Nema perje. Ima li suhu ili vlažnu kožu? Ima vlažnu kožu. Da li na koži ima ljuske? Nema ljuske. Prema tome, pridošlica pripada u skupinu vodozemaca. Sada znamo gdje ga treba smjestiti. U nastambu s ostalim vodozemcima. Danas u svijetu postoji oko 6000 različitih vrsta vodozemaca, koje svrstavamo u tri skupine: bezrepci, repaši i beznošci. Bezrepci su najbrojniji vodozemci kojima pripadaju žabe. Novi pridošlica pripada skupini repaša, ali će se dobro uklopiti u nastambu sa ostalim repašima i bezrepcima. On pripada vrsti planinski vodenjak. Ponovimo. Planinski vodenjak je repaš i pripada skupini vodozemaca. Vodozemci su jedna od pet skupina kralježnjaka. Viša organizacijska razina od kralježnjaka su životinje koje pripadaju domeni eukariota. Novi izazov je pred vama. Dolazi još jedan terenski radnik s novom životinjom. I ovoga puta vaš je zadatak da ju smjestite u odgovarajuću nastambu. Odgovore na sljedeća pitanja zapišite u bilježnicu. Imenujte životinju sa slike. Odaberite dvije vrste sa slike koje mogu živjeti u istoj nastambi sa pridošlom životinjom. Objasnite svoj odgovor. Jesu li životinje iz drugog zadatka srodne? Objasnite svoj odgovor. Zaustavite video lekciju dok ne odgovorite na pitanja. Vjerujem da ste zebru svrstali u nastambu sa žirafom i srnama prema sličnim obilježjima. Iako su ta obilježja važna za klasifikaciju životinja u određenu skupinu, pripadnost istoj skupini nije uvijek dobar kriterij za smještanje životinja u istu nastambu. Na primjer, vuk je sisavac, ali ne možemo zebru smjestiti u nastambu sa njime jer je vuk mesojed i pojeo bi zebru. Zamislite da ste došli u zoološki vrt u Kini, koji je jako velik, a vi želite pronaći vuka. Tražili biste pomoć djelatnika, ali ne znate kineski. Istražite kako se u biologiji imenuju živa bića na jednak način u cijelom svijetu. Svoja saznanja zapišite u bilježnice. Znanstvenici sva živa bića koja su do sada opisana razvrstavaju u tri domene: arheje, bakterije i eukariote. Unutar navedenih domena vrste su na temelju srodnosti i zajedničkih obilježja raspoređene u skupine. Kako biste lakše pratili video lekciju, molim vas da skicirate grafički prikaz te da tijekom praćenja video lekcije u odgovarajuće elipse upisujete posebnosti arheja i bakterija u dio gdje se elipse sjeku, što je zajedničko predstavnicima obje domene. U pravokutnike upisujete skupine eukariota, a u elipse zajednička obilježja pojedine skupine eukariota. Zaustavite video lekciju i skicirajte grafički prikaz. Arheje su najstariji oblici života. To su jednostanični organizmi koji nemaju jezgru, niti ostale stanične organele. Arheje često naseljavaju staništa s ekstremnim životnim uvjetima, kao na primjer termalni izvori, vulkanska područja ili dno oceana. Bakterije su građene od jedne stanice koja obavlja sve životne zadaće. Poput arheja, nemaju stanične organele, pa tako niti oblikovanu jezgru, već se DNA nalazi u citoplazmi. Dobro su se prilagodile različitim životnim uvjetima, pa naseljavaju gotovo sva područja na Zemlji. Osim toga, naseljavaju i površinu i unutrašnjost živih bića, to jest žive kao simbionti.
Razlikujemo, na primjer, loše, to jest patogene bakterije koje uzrokuju karije zubi ili druge bolesti i dobre bakterije koje olakšavaju razgradnju hrane. Istražite. Koje dvije skupine bakterija razlikujemo prema načinu prehrane? Zatim dopunite grafički prikaz koji ste nacrtali u bilježnice. U pravokutnike upišite skupine bakterija, a u elipse najvažnija obilježja po kojima se bakterije klasificiraju u te dvije skupine. Nemojte zaboraviti upisati obilježje bakterija u odgovarajuću elipsu, a u presjek elipsi obilježje zajednička bakterijama i arheama. Zaustavite video lekciju kako biste obavili ovaj zadatak. Eukarioti su jednostanični ili višestanični organizmi u koje ubrajamo protiste, gljive, biljke i životinje. Eukarioti imaju oblikovanu jezgru unutar koje se nalazi DNA molekula. Protisti su jednostanični ili višestanični organizmi, a prema načinu prehrane mogu biti autotrofi ili heterotrofi. Pomoću aktivnosti koja se nalazi na sljedećoj poveznici, razvrstajte predstavnike protista na autotrofe i heterotrofe. Zaustavite video lekciju dok ne obavite zadanu aktivnost. Sada usporedite autotrofne i heterotrofne protiste. U bilježnice nacrtajte prikazani dijagram. U prvi i u drugi krug upišite obilježja autotrofa, odnosno heterotrofa, a u dio gdje se krugovi sijeku upišite obilježja koja su im zajednička. Zaustavite video lekciju dok ne obavite zadanu aktivnost. Po potrebi pretražite i dodatnu literaturu. Gljive su dugo vremena smatrane jednostavnim biljkama. Koji događaj u znanosti je odijelio te dvije skupine? Skupina gljiva odijeljena je od skupine biljaka kada su znanstvenici pobliže upoznali građu i strukturu DNA molekule. Promislite, po čemu su gljive slične biljkama, a po čemu su slične životinjama? Sličnost sa biljkama je, na primjer, što višestanične gljive žive na tlu i ne kreću se cijelim tijelom, a sa životinjama što su heterotrofni organizmi. Gljive su velika skupina raznolikih heterotrofnih organizama, a mogu biti jednostanične ili višestanične. Na priloženoj je poveznici aktivnost kroz koju ćete se prisjetiti raznolikosti ove skupine eukariota. Aktivnosti možete pristupiti i pomoću QR koda. Za vrijeme dok obavljate ovu aktivnost, zaustavite video lekciju. Istražite. Što su lišajevi i mikoriza? Najvažnije podatke o ovim zajednicama živih bića zapišite u bilježnice. Imenujte skupine biljaka čiji su predstavnici prikazani na slikama. Prva slika prikazuje mahovine, zatim papratnjače, golosjemenjače i kritosjemenjače. Golosjemenjače i kritosjemenjače pripadaju skupini sjemenjača jer stvaraju sjemenku. Mahovine, papratnjače, sjemenjače čine skupinu biljaka. Mahovine su najjednostavnije građene biljke koje nemaju razvijene biljne organe. Žive na vlažnim staništima jer nemaju provodne žile. Papratnjače su razvile korijen, stabljiku i list, međutim za oplodnju im je, kao i mahovinama, neophodna voda, pa također žive na vlažnim mjestima. Sjemenjače za oplodnju ne trebaju vodu. Golosjemenjače imaju češćer, unutar kojeg su sjemeni zametak i sjemenka nezaštićeni. Kritosjemenjače su najrasprostranjenije biljke jer im plod štiti sjemenku,
a odsječe cvijeta, rasplodne organe, to jest prašnika i tučak, u čijoj plodnici zaštićen sjemeni zametak. Prisjetite se jednostavnog ključa po kojem smo planinskog vodenjaka razvrstali u skupinu vodozemaca. Sada samostalno osmislite i u bilježnicu zapišite ključ pomoću kojeg bi razvrstali biljke sa slika u odgovarajuće skupine. Postoje besplatne mobilne aplikacije za raspoznavanje vrsta biljaka. Tko želi, može jednu takvu preuzeti na svoj mobilni uređaj i krenuti u šetnju livadom ili šumom. Pomoću aplikacije možete odrediti nazive desetak biljaka i izraditi virtualni herbarij. Na priloženoj poveznici pogledajte video zapis o životinjama te odgovore na pitanja zapišite u bilježnice. Što više životinja iz videozapisa razvrstajte u skupinu beskralježnjaka i kralježnjaka. Potom kralježnjake razvrstajte u odgovarajuće skupine. Tijekom gledanja videa, po potrebi u postavkama, uključite automatski prijevod. Potom na mrežnim stranicama istražite koje skupine beskralježnjaka postoje i svakoj skupini pridružite po nekoliko predstavnika. Na temelju znanja usvojenih tijekom 7. i 8. razreda usporedite i zapišite najvažnija obilježja beskralježnjaka i kralježnjaka. Za to vrijeme zaustavite video lekciju. Razvojno stablo živog svijeta prikazuje razvoj živih bića. Sva živa bića su svrstana u tri domene: bakterije, arheje i eukarioti. Osim raznolikosti živih bića, razvojno stablo prikazuje i srodnost pojedinih skupina živih bića. Tako, na primjer, kod eukariota možemo zaključiti da su skupina biljaka i protista srodnije nego skupina biljaka i gljiva. Isto tako, skupine gljiva i životinja su međusobno srodnije nego skupine životinja i biljaka. Usvojeno znanje ponovite tako da odgovorite na postavljena pitanja. Usporedite biljke, životinje i gljive. Prilikom uspoređivanja navedite sličnosti i razlike predstavnika pojedinih skupina. Pauk križar, jadranski bračić, maslačak, šaran, crvena moruzgva, kvasac, slon, zelena pupavka, tisa, velika paprat i ameba pripadaju istoj domeni živoga svijeta, ali različitim skupinama. Koji domeni pripadaju ta živa bića? Razvrstajte navedene organizme u odgovarajuće skupine. Pored svake skupine napišite zajednička obilježja živih bića koja ste svrstali u tu skupinu. Događa li se evolucija živih bića i danas? Objasnite svoj odgovor. Na temelju znanja usvojenih tijekom 7. i 8. razreda te bilješki vođenih tijekom praćenja ove video lekcije, prikažite razvojno stablo živoga svijeta. Za izradu razvojnog stabla možete koristiti i neki od mrežnih alata. Posljednja aktivnost za vas u ovoj video lekciji je procijeniti usvojeno znanje. Zapišite tri činjenice o srodnosti i raznolikosti živih bića koje su vam potpuno jasne. Dvije činjenice o srodnosti i raznolikosti živih bića koje su vam djelomično jasne. Te jednu činjenicu o srodnosti i raznolikosti živih bića koja vam nije jasna. Dragi učenici, hvala vam na pozornosti i doviđenja.